Slučaj je na kraju pomogao da nakon osmodnevne sveobuhvatne potrage tijelo dječaka bude pronađeno i to izvan zaliva u hrvatskim teritorijalnim vodama. Danas u 14:10 časova je prijavljeno sarta oštrog od strane hrvatskog državljana koji izvodio građevinske radove na tom dijelu da je uočio u moru objekat nadih na tijelo. Provjerom te informacije slijedom događaja upućena je odmah plovilo granične policije, plovne jedinice, plovilo Upsula i ronioci podvodnog centra Mijajlović koji su nam potvrdili da se radi o tijelu nestalog dječaka. Također pomoć nam je pružila i policija Hrvatske, plovna jedinica njihova, s obzirom da se tijelo nalazilo u njihovim teritorijalnim vodama. 13-godišnji NV iz Herceg Novog nestao je u noći 17. januara kada ga je u vrijeme crvenog meteo alarma talas sa šetališta povukao u more. Tijelo je pronađeno jer ovim uslovima moglo je doći čak da se nikada i ne pronađe. Znači, eto u tom smislu nadamo se da ovakvih slučajeva neće biti, da izrazim saučešće porodici u ime svih spasilica i sa kopna i sa mora i iz vazduha. Potraga za dječakom trajala je 8 dana i danas su skoro cijeli dan zaliv pretraživala plovila državnih službi i privatnika, ronioci, dronovi, helikopter vojske Crne Gore. Sve je upućivalo na tragičan kraj, kojim je potraga konačno završena.